ovom odlukom data je saglasnost na smanjenje ovaj gas za 3,69%. U obrazloženju Energoinvesta kao zadužene osobe, koja to odnosno zaduženog pravnog lica koji to radi, u obrazloženju je navedeno da je došlo do stabilizacije na tržištu nafte i naftnih derivata. Prije svega govorimo o stabilizaciji zaliha u SAD, obzirom da se desile određene te geopolitičke promjene. U okviru toga došlo je do stabilizacije cijena i stvorili su se uvjeti da se smanji cijena prirodnog gasa u veleprodaju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo, kao što smo rekli, za 3,69%. I ono što je bitno, jer mi smo danas usvojili tu odluku, naravno uz saglasnost Federalnog ministarstva energetike i rudarstva, koje je također dalo svoju saglasnost na ovakvu vrstu odluke. Ova odluka primjenjivat će se od 1.7. do 30.9. uobičajeni dio postupka, znači za treći kvartal. I vidjet ćemo naravno šta će se dešavati na svjetskom tržištu za buduće regulisanje i određivanje cijene prirodnog gasa.